Kada se stvari polome. Još su naši preci znali da polomljeno posuđe nije puki znak nesposobnosti domaćice. Naprotiv, oni su itekako umjeli da tumače takve predznake na osnovu kojih su predviđali da li ih očekuje dobar ili loš događaj. Također, vjeruje se da posuđe koje nehotično puca u kući simbolizira prisutnost prekomjerne negativne energije. Hranu iz napuknutih tanjira nikako ne treba jesti jer je ona izvor loše negativne energije. Kada se polomi tanjir, svi bi odahnuli jer bi to značilo dolazak nekih lijepih dana ispunjenih srećom i radošću. Upravo zbog toga neki narodi njeguju običaj da u novogodišnjoj noći namjerno slome nekoliko tanjira kako bi im naredna godina bila sretna i beričetna. Ukoliko se desi da padne tanjir, a ne polomi se, to pretkazuje 7 godina sreće u domu. A kada mlada slomi tanjir na vjenčanju, vjeruje se da će brak uskoro pući. Prema nekom starom vjerovanju, u kući nije dobro držati tanjire koji su ukrašeni crtežima ptica. U slučaju da tanjir napukne u ruci, prilikom pranja, znači da je u nevolji neko od uže familije. Nesreća se može izbjeći ako nenamjerno razbijete i što prije kupite neki novi tanjir. Dobrim znakom smatrala se i polomljena šolja jer je to najavljivalo iznenadan dobitak, bilo da je riječ o poklonima, novcu ili nekim dobrim prilikama. Naročito povoljan znak bio je ako je u pitanju polomljena krigla. Ako se samo ručica odlijepila sa šoljice ili krigle, te ona i dalje bila funkcionalna, ipak se ne bi koristila jer bi mogla da navuče neki baksuzluk u kuću. Posebno nepovoljnim znakom smatralo se ako se polomi bokal za vodu jer ukazuje na teške dane. S druge strane nije dobar znak ako se polomi čaša jer to najavljuje nesklad u familiji. Kako svaki ukućani imaju svoju omiljenu čašu, nije bio oduševljen ako bi se baš njegova polomila, jer mu je to najavljivalo nevolje. Razbijena čaša iz koje pije domaćica ili domaćin ukazivala je na bračne probleme. Polomljena čaša također je upućivala na bračno nevjerstvo. Međutim, neki narodi praktikuju da polome čašu s vinom, što bi simbolički predstavljalo preuzimanje nečije grijeha, odnosno opraštanje. Razbijanje boce s alkoholom smatra se izuzetno povoljnim znakom. Ako je slučajno polomljena, bit ćete spašeni od strašne katastrofe. Osoba koja polomi flašu, time isplaćuje manje probleme s velikom tugom. U tom slučaju potrebno je zahvaliti svom anđelu čuvaru. Ukoliko padne čaša, a ne polomi se, to ukazuje na vjenčanje. Također, vjeruje se da će osobi koja razbije staklo biti otkriveno nešto što je skriveno od nje. Razbijeno ogledalo smatralo se lošim znakom. Vjeruje se da osoba koja razbije ogledalo može očekivati 7 godina nevolja, mada u to se malo vjerovalo. Razbijeni sad smatra se najavom nevolje. Obećava stagnaciju u poslovanju i nemogućnosti da se provedu ideje. Također mnogi vjeruju da slomljen ili napuknut sat pokazuje mrtvo vrijeme
i tih predmeta treba što prije da se oslobodite. Kada prestane da radi, to najavljuje iznenadno putovanje. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam!